uvijek spoznaju vrijednost tek kad je izgube. Marija Jurić Zagorka, hrvatska je književnica, prva profesionalna novinarka i politička reporterka u jugoistočnoj Europi. Borila se protiv mađarizacije, germanizacije, društvene diskriminacije te se intenzivno zalagala za ženska prava. No Zagorka je imala nesretno djetinjstvo. Okružena stalnim roditeljskim svađama, uvijek se osjećala osamljeno, napušteno, zlostavljeno kao kamen na cesti, kako je kasnije nazvala jedno od svojih romana. Na nagovor roditelja udala se za mađarskog inženjera s kojim odlazi živjeti u Mađarsku. U braku je muž zabranio samostalne izlaske, kontrolira je, određuje sve dnevne obveze. Ujutro pomaže u kuhinji, popodne svira pa 2-3 sata veze. Nakon 3 godine takvog braka bježi od muža s ciljem da živi samostalno, isključivo od svoga rada, pod zaštitom Josipa Juraja Strossmayera, hrvatskog biskupa, osnivača i pokrovitelja Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, Zagorka ulazi u redakciju Obzora. Piše o političkim zbivanjima, dopisnica iz Budimpešte i Beča, te prva žena koja je izvještavala iz Hrvatskog i Mađarskog sabora. Od 1903. predvodi prve ženske prosvjede u Zagrebu. Drži predavanja o ženama u politici, solidarnosti, narodnoj borbi i pravo glasa za žene. 22 godine piše za časopis Obzor, usprkos kritikama i uvredama članova redakcije, koji su u to vrijeme bili isključivo muškarci. Težeći za ravnopravnošću, Marija Jurić Zagorka često je nosila odijela, jer su joj pružala osjećaj slobode i samostalnosti. 1910. godine počinje pisati romane u nastavcima, kako bi potakla publiku da čita na hrvatskom jeziku. Iako nije uživala veliki ugled u književnim krugovima, čitatelji su s nestrpljenjem iščekivali svaki nastavak priče koji je Zagorka vješto prekidala u najnapetijem trenutku. Publika je Zagorku obožavala. Napisala je više od 30 romana o legendama i zgodama iz povijesti grada Zagreba, a najpoznatiji su Grička vještica, Kneginja iz Petrinske ulice, Kćilo Trščaka i Gordana. U njezinom stanu iznad zagrebačke tržnice Dolac danas se nalazi Centar za ženske studije koji upravlja memorijalnom zbirkom Marije Jurić Zagorke. Upravo je Zagorka osnovala prvi ženski sindikat koloradnih žena, pokrenula prve časopise namijenjene ženama u Hrvatskoj, Ženski list i Hrvaticu, te sudjelovala u osnivanju Društva hrvatskih književnica. Tijekom cijelog života zalagala se za ravnopravnost žena i ženskih prava, pravo glasa, pravo na obrazovanje, rad i imovinu. Mnogo malih, sitnih pobjeda stvara jednu veliku, kao što opeka stvara veliku zgradu. Marija Jurić Zagorka.